iz Evanđelja po Mateju. Rođenje Isusa Krista zbilo se ovako. Njegova majka Marija zaručena s Josipom, prije nego se sastaduše, nađe se trudna po duhu svetom, a Josip, muž njezin, pravedan, ne htje da je izvrgnuti sramoti, nego naumi da je potajice napusti. Dok je on to snovao, gle, anđe mu se gospodnji ukaza u snu i reče, Josipe sine Davidov, ne boj se uzeti k sebi Mariju ženu svoju, što je u njoj začeto, doista je od duha svetoga. Rodit će sina, a ti ćeš mu nadjenuti ime Isus, jer će on spasiti narod svoj od grijeha njegovih. Sve se to dogodilo da se ispuni što gospodin reče po proroku, evo, djevica će začeti i roditi sina, i na će mu se ime Emanuel što znači s nama Bog. Kad se Josip probudio da sna, učini kako mu naredi anđeo gospodnji uzek sebi svoju ženu. Čuli smo odlomak iz Evanđelja gdje vidimo kako se Bog obraća Josipu u snu, šalje mu anđela da mu objasni što se točno događa sa izabranicom njegova srca, sa Marijom. Josip je vidio nešto, ali nije mogao povjerovati. Josip još nije bio vjenčan sa Marijom, a vidi da je ona trudna. Možemo li zamisliti sve njegove tjeskobne i tužne misli? Najtužnija je misao o Gospi koja ga je iznevjerila i koja je bila sa drugim muškarcem. Bio je siguran da je ona čestita i da uvijek istinu govori, međutim prevarila ga je što je o njoj mogao pomisliti. Josip nema neprijateljske misli, on ne želi naškoditi Mariji. Kad je već odlučila biti s drugim muškarcem, on napušta Mariju jer svaća da je višak u toj priči. Iako Marija griješi kako se njemu čini, on nema želje za osvetom. Josipu je bilo teško. Ni sami ne znamo koliko je dugo proživljavao svoju muku. Postavljao je pitanja, zašto se meni Bože ovo događa? Bio sam siguran da sam izabrao najdivniju djevojku za brak. Doživio sam razočaranje i moram je napustiti. Bog se u snu preko anđela ubrzo javlja Josipu i sve mu objašnjava. Vjerojatno Josip nije znao što znači da je gospa začela po duhu svetome jer taj pojam nije bio poznat u starom zavjetu. On je samo znao za duha Božjega. Uglavnom, shvatio je da je Bog na dijelu i Josip prihvaća njegov plan. Uzima Mariju sa ljubavlju i odlučuje se brinuti i za nju i za njezino dijete, iako neće imati sa njom vlastito potomstvo. Josip je velik čovjek. On je beskreno strpljiv, i sve svoje pouzdanje stavlja u Boga i traži odgovor od Boga. Odgovor je dobio, umeđu vremenu je patio i strpljivo nosi svoj veliki križ. Na kraju doživljava trenutke velike radosti. Mi kasnije znamo da je nosio i druge križeve zbog Isusa, ali i pored toga Josip uvijek ostaje vjeren Bogu. Josip je uzor svima nama malenim ljudima. Ako je mogao on tako živjeti, možemo i mi. Tražimo uvijek pomoć od dobroga Boga i vjerujmo mu beskrajno. Nakon muka koje ćemo strpljivo podnositi, Bog će nas nagraditi potrebnim odgovorima za kojima žudimo. Nagradit će nas utjehom i radošću.